Čuli ste da je rečeno oko za oko, zub za zub. A ja vam kažem, ne opirite se zlomu, naprotiv, pljusne li te tko po desnom obrazu, okreni mu i drugi. Pratite li europsko prvenstvo u nogometu? Poznat je onaj rašireni običaj da nakon žestokoga boja igrači u znak prijateljstva razmijene dresove. Za jednog odanog navijača silna je stvar ako nadar dobije dres svoga omiljenoga nogometaša. Nešto slično, ali u negativnom kontekstu, spominje Isus kad savjetuje: ma daj čovjeku i plašt i kaput ako te zbog majice ili košulje goni na sud. U lipnju, mjesecu srca Isusova, stravičan spomen na hrvatski križni put poslije Drugog svjetskog rata podsjeća nas i na onaj drugi Isusov primjer kad te netko tjera da s njim hodaš milju, dvije i dalje. Znamo, u noći 4. lipnja u Maceljskoj šumi smaknuti su svećenici i bogoslovi, a Macelj, to europsko spomen mjesto na žrtve komunizma, još brojne grobne jame čuva koje tek čekaju na dostojno obilježavanje. U naš ljudski svijet osvete, otimačine, nasilja, Mesija Isus, utjelovljeni Božji sin, donosi dubinski preokret i ispravak, svojim će ga križem i uskrsnućem zapečatiti. Ponajprije poziva da potanko ispitamo što se to govori, što ljudi pričaju, a što doista stoji u Svetom pismu. Zaista, biblijski zakon propisuje: ako ti bližnji izbije zub ili oko, ne smiješ ga zbog toga likvidirati, obuzdaj se, imaj mjeru. Ali pismo isto tako, u formuli Božjega milosrđa, jasno bilježi Božju spremnost da oduzme grijeh svijeta, da oprosti sav prijestup, da nas oslobodi od krivnje. Poznaje pismo onaj blaženi čas pomirenja između Jakova i Ezava. Zahtjev Isusov temeljit je, upozorava na sotonsku snagu koja je veća od naše. Tko bi se oholo svojim silama htio oprijeti Božjemu neprijatelju, završit će u njegovim šakama. U ružnu zakonitost naše sebičnosti, zavisti, uzvraćanja istom mjerom, Gospodin kao rješenje donosi dobrotu Oca Nebeskoga. Pa Bog daje kad ga zamolimo. To je pozadina Isusova propisa: tko tebe što zaište, podaj mu.